Gledate vijesti iz grada Gospića. Poštovani ministar zdravlja, profesore doktore Ranko Ostojiću, poštovani saborski zastupniče doktore Milinoviću, poštovana ravnateljice doktorice Čubelice sa svojim djelatnicima i djelatnicima, poštovane gospođe i gospođe, srdečno vas sve ovdje pozdravljam na jednom bitnom i značajnom događaju za grad Gospić i Ličko-senjsku županiju, poglavito za sve korisnike opće bolnice Gospić. Nije često da na jednome mjestu se nađu bivši ministar i sadašnji ministar. Ministar, bivši doktor Milinović, koji je započeo ovaj projekat, a danas imamo zadovoljstvo da aktualni ministar, doktor Ostojić, evo i otvori ovaj projekat koji je uspješno dovršen. Doktorica, odnosno ravnateljica opće bolnice Gospić kazala je oko djelatnosti i rada. Ne bi se htio ponavljati, ali dao bih još nekoliko značaja ovoj ustanovi i svim djelatnicima. Ili, kao što znamo, grad Gospić, Ličko-senjska županija je središte Republike Hrvatske, kroz koje, pored lokalnih i državnih prometnica, prolazi žila kucavica, poveznica sjevera i juga, a to je A1, odnosno autocesta, koja je prije svega vrata Hrvatske za mnogobrojne turiste iz Europe, a iz cijelog svijeta. Nažalost, i u tim prigodama događaju se velike prometne nesreće, gdje je ova bolnica sa svojim djelatnicima znala odgovoriti, nažalost, na te izazove. Evo i posljednja nesreća koja se neodavno dogodila je pokazala da djelatnici i hitna medicinska pomoć, gdje ujedno koristim prigodu još jednom zahvaliti se svima djelatnicima opće bolnice, svim djelatnicima hitne medicinske službe koji su na vrijeme i pravovremeno djelovali i s tim spasili mnogobrojne živote. Kohezija svih nadležnim u tim situacijama o kojima sam govorio dovodi do minimalnih gubitaka ljudskih života, što je u konačnici najbitnije. Otvorenje objedinjenog hitnog bolničkog prijema samo je dodatna pomoć u brzini rješavanja hitnoća kako domicilnog stanovništva, a rekao sam, i gostiju i turista, bilo onih koji se zadržavaju na ovome području, bilo onih u tranzitu. Standard opće bolnice Gospić je na visokoj razini, te se nadamo da će u vremenima pred nama ostati prepoznat, posebice uzevši u obzir da smo prostorno najveća županija u Republici Hrvatskoj sa izuzetno, već kao što sam kazao, kilometara cesta, posebno autoceste, te tri nacionalna parka i parka prirode Velebit. Kao vodeće grane turizma svakako mogu s ovakvom bolnicom i standardom koji nudi svojim, a time i našim gostima, ponuditi dodatnu sigurnost u smislu zdravstvene zaštite. Stoga, zahvaljujem ministre vama, vašim suradnicima, ali i našoj ravnateljici i svim djelatnicima opće bolnice Gospić, što ste današnjim otvorenjem objedinjenog hitnog bolničkog prijema dodatno obogatili najbitniju ustanovu u pružanju zdravstvene skrbi u ovoj, ali i u susjednim županijama. Nadam se da ćete u ovim teškim vremenima, mislim na financijske, imati razumijevanja, rješavanje svih teškoća na način da zadržimo opću bolnicu Gospić vitalnom i u funkciji. Još jednom zahvaljujem na dolasku, te se nadam da ćemo zajedničkim angažmanom raditi na daljem usavršavanju opće bolnice Gospić, kao i drugih zdravstvenih institucija na području županije, kako bi zdravstvena skrb Ličko-senjske županije i dalje ostala na zavidnoj razini. Hvala lijepo.